današnjoj, posljednjoj ovo sezonskoj emisiji Celebrity Makeovera imam prekrasno iznenađenje. Sa nama je danas poznata manekenka, voditeljica i bingo djevojka Antea Kođevan. Antea, bok, kako si mi? Odlično. Ti? Pa evo, jako sam sretan što, evo, upravo u zadnjoj emisiji si ti gošća, ali nalazimo se u Poliklinici Milojević s jednim razlogom. Pred jedno mjesec dana ispričala si mi da želiš nešto popraviti. Ja sam to već napravio. Jedan pravi, pravi wow tretman, a sve o wow tretmanu će nam reći naš poznati doktor Nikola Milojević. Nikola, bok! Dobrodošla Antea, dobrodošao Boris. Jako mi je drago da ste došli danas u našu polikliniku. Estetski wow tretmani poznati su u svijetu, ali u Hrvatskoj su poznati upravo zbog tebe. Hvala ti na komplimentu, Boris. Da, wow tretmani, ja sam zapravo prozvao ih wow tretmanima, djelom se zato jer su ne kiruški. Znači, wow su zato jer ti u roku od 5 do 10 minuta, što ćemo vidjeti kasnije, možeš postići rezultate koji su da relativno nedavno se mislilo da se samo mogu postizati kiruškim zahvatima. Wow tretmane koje ćemo danas specifično, mislim, napraviti, pokazati, male zahvati će napraviti, su nekiruško uklanjanje podočnjaka, to smo već pričali prije o tome, ja sam čak na svjetskom Google broj 1 za taj zahvat, tako da sam i poznat po tome vani. Jednostavno, punjenjem udubine ispod oka možeš popuniti sami podočnjak. Do pred 5 godina sam mislio blefaroplastika, kiruška opcija gdje moramo ukloniti samu vrećicu, jedini način kako se mogu liječiti. U 95% slučajeva u zahvatu koji traje 5 do 10 minuta, zahvat koji u principu i ne boli i previše, mi popunimo taj utrčić, a to je glavni razlog što se taj podočnjak vidi, jer masni jasučić koji se prazni u 30. i 40. godinama pada, ostavlja jarak koji punimo. Podočnjaci će biti prvi wow tretman. A pričali smo i o drugom wow tretmanu. Da, drugi wow tretman, ja bih čak rekao još više wow, a to je nekiruško oblikovanje i čak smanjivanje nosa. Znači, mi se opet igramo sa sjenama, sa načinom kako pada svjetlo na lice, tako i percipiramo to lice, tako i taj oblik izgleda. Znači, ako mi nos možemo izravnati, znači ako je kukica na nosu, mi popunimo dermalnim filerom kukice ili rupice na nosu, mi ga izravnamo, svjetlo drugačije pada i nos izgleda manje. Možemo nosnice smanjiti, možemo podignuti nos, možemo nakon rinoplastika, koje nisu možda bile najuspjelije, jer su neke neravnine, možemo popuniti. Tako da čak veliki orlovski nosevi nekada možemo popraviti dermalnim filerima i botoksom. Ima naravno određeni broj noseva koji ja jednostavno moram poslati svom kolegu u plastičnom kirurgu, ali velikim brojem možemo riješiti nosa, što je senzacionalno. Boris, stvarno si me iznenadio. Malo sam se i prepala, ali pozitivno. Evo, mislim da je najbolje da krenemo pa da vidimo kako će sve izgledati. Antea, nema razloga da se bojite, bit će fenomenalno. Idemo, krenimo poslu. Predlažem da sada krenemo s našim wow tretmanima. Ja bih krenuo sa filerima u podočnjake kod Anteje. To u principu nije potrebno, mlada cura, ona ne može vidjeti, ima male udubinice koje su klasične udubinice koje su godinama poslije jače. Tu je preventiva najvažnija stvar u estetskoj medicini, ako krenemo mladi kao Antea, onda nam neće trebati estetske kiruške operacije kasnije. Zato ta stigma priznati da nešto radimo, kao što danas evo Antea će i priznati pred kamerama, ne bi smjela biti stigma. To je nešto malo više od nekog kozmetičkog tretmana. Kozmetičarka će izvana malo masirati, tretirati lice, mi iznutra malo pomažemo tom licu da stari sporije. Drugi naš wow tretman će biti nos, to ćemo polegnuti Anteju, volim imati simetriju od uzgora. Inače imamo ovu korgicu ovdje, ona ima jednu korgicu od vrtića i predivan nos. Imate jednu korgicu koja kvari taj izgled. Znači, jesno ovako tu korgicu napuniti, inače imamo perfektan nos. Evo, ja ću vas ostaviti sa sestrom Majom koja će asistirati i jako se veselim rezultatu. Pogledajmo.
I nakon samo 5 minuta Wow tretman je gotov. Fantastično. Antea, vrijeme je da se vidiš. Šta kažeš? Pa ovo moguće. Moguće je. A zašto me prije nisi odveo? Evo ga. Zašto nisam prije? Ne, meni nije jasno šta sam ja čekala cijelo ovo vrijeme. Ne, stvarno je prekrasan mi je nos. Podočnjake uopće stvarno nemam. Nisam osjetila bol. Ono, niti trunke. Ono, mislim da bi komarca više osjetila. Preoduševljena sam. Fantastično. Nikola? Evo, ja sam oduševljen. Nos je jako, jako dobro ispod. Prvi put kad sam vidio Anteu, znao sam da neke ruške možemo to divno urediti. Podočnjaci već sada izgleda dobro. Malo ima tu parotekljena. Ona uopće nije imala podljeve. Zna biti podljeva. Ništa. Antea meni jako drago da se zadovoljna. I evo, dobrodošla još puno puta u našu polikliniku. Pa ja mislim da ste me vjerovatno dobili ono dugoročno. Stvarno sam jako oduševljena. A što još dobro reći, sa samo 3 do 4000 kuna i sa samo jednom ampulom, 2 wow tretmana i vaši problemi mogu biti riješeni upravo ovdje u poliklinici Milojević. A mi idemo dalje, jer vidjet ćete ponajbolje što ste vidjeli u zadnjih nekoliko emisija. Podsjećam vas na misiju Mistera Turizma koji će se po 10. puta jubilarno održati na ulasku Hrvatske u EU 4. srpnja u prekrasnom Poreču u Café Del Mar. Očekujemo vas, uživajte i vidimo se na jesen. Bok!